Stoljećima je more otvaralo Dubrovnik svijetu i približavalo svijet Dubrovniku. Pomorstvo, trgovina i ribarstvo omogućili su gospodarski razvoj Dubrovnika, a diplomacija, znanost i umjetnost učinili su ga kulturnim i obrazovnim središtem. Kontinuitet visokog obrazovanja i znanstveno-istraživačkog rada datira od početka 17. stoljeća kad je osnovan Collegium Raguzinum, a danas Dubrovnik ima najmlađe hrvatsko sveučilište. Jedan od 7 sveučilišnih odjela je odjel akvakulture, jedini takve vrste u Hrvatskoj. Akvakultura, odnosno uzgoj organizama u vodenoj sredini, predstavlja agrikulturnu industriju s najvećom godišnjom stopom rasta na svjetskoj razini. Hrvatska ima odlične prirodne i tržišne pretpostavke za razvoj akvakulture. Prirodno najpogodnija područja za razvoj marikulture na Sredozemlju upravo su obale srednjeg i južnog Jadrana. Stoga je na sveučilištu u Dubrovniku pokrenut studij za akvakulturu s ciljem obrazovanja stručnjaka koji će nositi razvoj akvakulturne proizvodnje u Hrvatskoj. Studij je osmišljen kao 3-godišnji preddiplomski studij akvakultura i 2-godišnji diplomski studij marikultura. Namijenjen je svima koji su zainteresirani za djelatnosti izravno povezane s akvakulturnom proizvodnjom, kao i za poslove vođenja i organizacije mrijestilišta. Odjel za akvakulturu uspostavio je stručnu i znanstvenu suradnju sa stručnjacima iz Francuske, Grčke, Irske, Italije, Norveške i Turske, čime je omogućeno da se uz domaće profesore u nastavi angažiraju i profesori iz spomenutih zemalja. Nastava je organizirana modularno i izvodi se kroz predavanja, seminare i praktični rad. Studentima su na raspolaganju suvremeno opremljeni kemijski i biološki laboratoriji. Studij akvakulture u samu teoriju nudi praktičan dio koji se obavlja ovdje u laboratorijima i na lokalitetu Bistrina gdje imamo priliku u samoj prirodi vidjeti različite uzgojne organizme, a od samih profesora također gostuju profesori sa različitih drugih sveučilišta u Hrvatskoj i iz svijeta. Također možemo iskusiti praktični dio na brodu Naše more s kojim idemo uzimati uzorke za same laboratorijske vježbe. Studij akvakulture mi se sviđa zato jer je multidisciplinaran, kolegiji su specijalizirani i vjerujem da će nas pripremiti za rad u akvakulturi, a profesori su stručni i odnos s njima je gotovo prijateljski. Za studij akvakulture saznao sam preko web stranica Dubrovačkog sveučilišta. Kako su me oduvijek zanimale biologija i kemija, odlučio sam upisati baš ovaj studij, što se pokazalo kao dobar izbor.
Često me pitaju zašto jedna Zagrepčanka studira u Dubrovniku. Akvakulturu sam upisala zato što je to jedini studij ove vrste u Hrvatskoj, te uz studij imam priliku upoznati pobliže ovaj svjetski poznati grad. Sveučilište i studij su novi i svi gradimo nešto novo što predstavlja izazov. Tako, na primjer, ja kao potpredsjednica studentskog zbora imam priliku organizirati razne natjecanja, okupljanja, sportske aktivnosti i sl. Što dodatno obogaćuje naš studentski život. Dio praktične nastave izvodi se i u Sveučilišnom institutu za more i priobalje, koji je smješten u tvrđavi Svetog Ivana. Na sveučilištu u Dubrovniku od prije nekog vremena, već nekoliko zapravo godina, provodi se studij akvakulture i u okviru toga studija postoji jedan predmet koji se zove ekologija mora. Ekologija mora znači, zapravo u svom temelju ekologija znači proučavanje, odnosno saznanje o živim organizmima i neživoj okolini u njihovoj međusobnoj isprepletenosti i interakcijama. Taj kolegij provodi se u okviru studija akvakultura zato što je izuzetno važno da budući studenti koji će se baviti, očekuje se da će se baviti akvakulturom, saznaju nešto više o upravo tim važnim dijelovima kako organizmi mogu živjeti, preživjeti i biti u nekim graničnim okvirima svog uspješnog razvitka. Dio tog studija provodi se na sveučilištu, a dio isto tako provodi se općenito iz područja akvakulture i u institutu. To je sada Sveučilišni institut za more i priobalje i u našim prostorima gdje se provode znanstvena istraživanja, studenti imaju prilike i vidjeti nešto konkretno što se razvija i što je potrebno za općenita znanja iz akvakulture. Ja vodim studij ekologija mora i nekoliko studenata već iz ovog predmeta je i diplomiralo, dakle imali su svoje diplomske radove, a većina studenata je dobila saznanja koja su općenita ne samo za potrebe akvakulture, nego za uopće poznavanje ekologije mora u svjetskim razmjerima. Na redovitu terensku nastavu studenti odlaze brodom Naše more. Brod se koristi i za terenska istraživanja u okviru znanstvenih projekata. Ljepota ovog posla je upravo u tome što spaja znanstveno-istraživački rad i nastavnu djelatnost. Voditelj sam istraživanja na 2 projekta na našem sveučilištu. Jedan je znanstveni, čisti znanstveni i zove se problematika unosa alohtonih organizama brodovima, a drugi je primijenjena znanost ili kako se sad zove to tehnološki projekt, a zove se konstrukcija uređaja za inaktivaciju organizama u brodskom vodenom balastu. Oba projekta su dakako povezana, imaju svoj biološki i tehnološki dio. U biološkom dijelu sudjeluje kompletan odjel za akvakulturu. Najudaljeniji dio sveučilišta je razvojno-istraživački centar za marikulturu na Bistrini u Malostonskom zaljevu. Ovdje se nalaze najstarija uzgajališta školjkaša na našoj obali.
Dokumentiran je kontinuirani uzgoj unatrag 350 godina, a arheološki nalazi potječu još iz rimskog doba. Ovo područje je prema svojim sadašnjim i planiranim mogućnostima uzgoja najznačajnije u cijelom Jadranu. Centar pruža podršku obrazovnom, istraživačkom i poduzetničkom sektoru, a bitan je i za praktični rad studenata. Razvojno-istraživački centar za marikulturu Sveučilišta u Dubrovniku ima trojaku funkciju. Obrazovnu, u kojoj svojim laboratorijima, proizvodnim kapacitetima i osobljem omogućava praktični i terenski rad studentima akvakulture sveučilišta. Zatim znanstveno-istraživačku, gdje sudjeluje sa svojim vlastitim projektima i u projektima Sveučilišta u Dubrovniku, a osim toga osnovan je da prati lokalnu uzgajivačku industriju morskih organizama, uglavnom školjkaša, gdje sudjeluje u razvojnim projektima i u introdukciji novih tehnika i tehnologija uzgoja. Nalazimo se na Bistrini u Razvojno-istraživačkom centru za marikulturu u fitoplanktonskom laboratoriju, gdje se bavimo uzgojem fitoplantonskih monokultura od matičnih kultura do intermedijarnih od 2,5 litara i završnih volumena i do 200 litara, što nam služi za sad za hranu matičnim stokovima kamenica, kasnije i za njihove ličinke, te za ostale uzgajane organizme i naravno ovisno o veličini fitoplanktona i o uzgajanom organizmu. Hvala. Jedan od osnovnih procesa pri uzgoju algi je kontrola stanja i broja stanica u jednoj kulturi. Da bi to napravili moramo uzeti uzorak iz vreće, dovoljno je par kapi. Taj uzorak će se zatim pogledati pod mikroskopom i pogledati na hemocitometru. U ovoj prostoriji držimo naše matične stokove koji su donešeni ovdje na kondicioniranje. Znači pokušavamo im simulirati uvjete iz prirode. Proljetne uvjete, znači dižemo im temperaturu na 20-21 stupanj, ne bi li se one izmjestile. Naše matice hranimo sa miješanim kulturama algi iz našeg vlastitog pogona. Stonske kamenice kao vrhunska delicija krasile su bogate trpeze evropskih vladara još od doba Rimskog carstva. Smještene u udubljene posude pa u drvene sanduke obložene zelenilom, ostajale bi svježe na svom putu za Bečki dvor, gdje su u njima uživali car Franjo Josip i mnogi njegovi ugledni gosti. A danas svi možemo uživati kao carevi u najboljim stonskim kamenicama.